sad. Ima vam nedaleko od Zagreba u selu Veleševcu krasna bara, a toliko je nestvarno lijepa da ju je, vjerujte, teško riječima opisati, čak i pravom piscu, bajka u stvarnosti. U stvari, nije to ni bara, jer bare su male i dovoljne tek za seoske patke, a ovo bjaše nekadašnji veliki rukavac rijeke Save koji danas više nije spojen sa majčicom u rijekom. Ajme, koje li biljne i životinjske blagote u tom preljepom vodenom rukavcu. Ovdje je stanište divljih pataka, crnih laski, vodenih kokoši, vodomara, kormonara, barskih kornjača i zmija, a bome i krasnih labudova, bijelih, nenadmašnih ljepotana. Selo je malo, lijepo i idilično.